Dobar dan, dragi gledatelji, uhvatili smo jednog gospodina, starijeg mještana općine Prorac i jedinog ozbiljnjega na našem kanalu koji će nam nešto reći o djeki Vrljci i da li se on sjeća da li je ovo ikad bilo. Vi se sjećate? Ja se sjećam 2004. godine. Bilo je strašno, nestala je bila skroz i u nekom vremenskom periodu je došla opet kao što je bila, skoro ista. Za sat, dva vremena je bila ista. A tada je bio peti mjesec i bila su veća avrila? Ne, bila su veća avrila i došla je jako brzo. A sad ovo... Ovo traje već 16-17 sati. Je, i ništa se ne pomiče, ništa bolje. I sad, šta ćemo dalje, kako će biti? I šta mislite po vašem onako da ne daje Bože najcrnije? Najprije bilo se rekao da je 41. i 42. ovo isto ovako bilo. To ja stvarno ne bih vam znao reći. Toga se vi ne sjećate? Ej, jer to treba stariji neki čovjek koji je recimo 25. do 30. Što je malo u Imotskoj krajini. A redite... Da on me sigurno zna nešto, a ja stvarno sam isto čuo kao i vi da je to bilo tada. A recite mi šta znači ovo za Imotsku krajinu, ova rijeka, kada bi se ne bi povratila? A ovo je žila kucavica za Imotsku općinu i ovo područje. Je. Bil Imotski bio selo jedno? A gore je selo. Znači jedno Imotski bio jedno malo selo. Bože, sačuvaj bi bilo za Imotsku. Ovdje neki govore da je se povratila neki par cenata zadnja dva sata. Ja sumnjam, jer ja sam bio jutros i sad gledam i isto je to. Vidite, metar ima sigurno. Da, vidim tamo. Nije, najmanje metar. Da, vidite. Vidite, metar najmanje. Evo, gospodin kaže da je metar, ovo je na glavnom izvoru, da je metar je fali. Znači što bi nekih doli prema zmijacima, jedno koliko su zmijaci, jedno 3-4 km. 3-4 km, to znači da bi doli bilo, pa na praktički na 70% mjesta ne bi uopće tekla. Pa, ja vjerujem, ne znam. Nisam doli išao, ali ovo što je vidjeti... Pošto ovo, momentom koji je ovaj, pretpostavljamo kako je doli. Da. Znači ovdje bi mogla biti veliki pastrve bi mogla unesiti isto. Pa sve vrste koje se tu nalaze u vodi, zavisi da li će dolaziti, da li dolazi i ne vidi se da je. I sad. Znači ona je dole stano u padu. Koliko ja vidim, ništa se to ne pomiče. Ništa. Gospodine, hvala vam lijepa na intervju. Lijep pozdrav, primite od nas. Dragi gledatelj, to je bilo od kanala Grad na gori. Jedan stari gospodin nam je ispričao, on ne pamti ovo svojih 70 godina. Budite pozdravljeni, javit ćemo se opet sutra da vidimo gdje smo, šta smo i kako će biti dalje teći u Imotski, život u Imotskome.